Pozdrav, dobro večer svima. Pozdrav Marko. Kako je? Odlično, kako je u Rovinju? Dobro je, nije baš sunčano koliko bi htjeli, ali dobro je, radna atmosfera je. Pa evo, kako smo se dogovarali sad, saznao sam da je bila večerica i sve. Sutra je isto prva i zadnja utakmica, da krenemo odmah u glavu, prva i zadnja utakmica na ovim pripremama u Rovinju. Kako idu pripreme do sada? Pa moram reći da pripreme idu možda čak iznad očekivanja, situacija je specifična, nisu to one klasične pripreme od 5, 6, 7 tjedana, sve je malo kraće, nemamo toliko vremena, ali mislim da sam se kako ja, tako i cijela ekipa prilično dobro adaptirali na cijelu situaciju i mislim da sve ide svojim tokom. Evo, baš sam razmišljao danas, ne znam kad sam zadnji put bio na pripremama da praktički nemamo ni jednu ozljedu, sve nešto sitno, možda neki klasični bolovi ili problemi koji su za ovaj dio sezone, odnosno pripremnog dijela sezone klasični, ali od nekih većih ozljeda, ruptura ili slično mislim da nemamo čak ni jednu. Znači sve je super, svi ste zdravi, što je super. Koliko sad kad su spomenuli taj način da su pripreme nisu kao inače, koliko je razlika između ljetnih i ovih sadašnjih zimskih priprema sa pogledom na ovu situaciju sa virusom? Pa mislim da je dosta velika razlika upravo zbog tih mjesec dana koje fale za klasično pripremanje za sezonu, ali mislim da je kako je i nama tako i svima drugima, mislim da ćemo se svi morati više spremati dodatno kroz same utakmice i natjecanja kako u prvenstvu, tako i u kupu i u Europi. Ali evo, kao što se pokazali od ljeta gdje je bila skraćena također ta pripremni period, izgledali smo super tokom cijele polusezone, pogotovo sa odmakom prema zimi i ništa, nadam se da ćemo u tom ritmu i nastaviti. Pa koliko je onda vama baš, kao što se spomenuo, što je se išla sezona od utakmice u utakmicu, izgledalo se sve bolje i bolje, koliko je onda možda došlo u krivo vrijeme ova zimska stanka? Pa mislim da nije došlo u krivo vrijeme jer istina je imali smo dobre rezultate, ali isto tako i nama treba određeni odmor da bi se doveli u red i da bi se posložili za nastavak svih natjecanja koje su jako, rekao bih, zahtjevne. Imamo jako puno utakmica, čak se u nekim brojkama spominje ako sve bude prolazilo po planu, mislim 30 utakmica. Blago jednog kluba kao što je Dinamo je ta širina rostera koja čini cijeli taj posao lakšim i jednostavnijim, ali isto tako svjesni smo da nigdje nemamo prava na kiks, da na nama je da pobjeđujemo, taj pritisak je uvijek tu i na nama je da te stvari prihvatimo i da se nosimo s njima kao što smo se nosili do sad. Pa upravo taj pritisak, kad gledamo, evo, propisao si koliko je, prošlo je pola godine od kako si u Dinamu, prije toga si bio možda i najveći navijač Dinama, tako svi kažu koji navijaju za svoj klub, i ti si bio taj koji je možda pritiskao momčad, sada si ti taj koji od navijača dobiva taj pritisak. Kako se nositi s time sad? Pa za mene je specifično jer nikad nisam bio u ovako velikom klubu kao što je Dinamo. U svojoj kratkoj HNL karijeri bio sam član Sesveta i Lokomotive, ali nikada ovako velikog kluba kao što je Dinamo. Mislim da se prilagođavam i danas, da još uvijek nekih stvari nisam svjestan, ali isto tako kako su prolazili tjedni, mjeseci, nekako sve to postaje prirodno i naravno uz pomoć suigrača puno lakše se nositi stvarima i na terenu i van njega. Pa upravo sad, kako si spomenuo, i te klubove gdje si prije igrao, bio si po posudbama kao igrač Lokomotive i u Sesvetama i u Lučkom i u Gorici, pa smo imali jedno pitanje, imamo hrpu pitanja je stiglo, samo ga sad neću na brzinu naći, bilo je u smislu, kada si bio u zadnjoj sezoni u Sesvetama na posudbi, bilo je pitanje u smislu kako je znati da si prerastao ligu, a još ne dobiješ šansu u prvoj HNL. Pa mislim da je jako izazovno. Jesi bio svjestan da si prerastao drugu HNL? Jesam, moram priznati da upravo u tim trenucima kad sam shvatio da sam prerastao, ajmo reći, možda malo nezahvalno reći prerastao, više sam, ja mislim, bio spreman za iskorak, ali mislim da u tim trenucima kad sam to shvatio da mi je bilo nekako još lakše nastupati u dresu Sesveta, imao sam još više samopouzdanja i ništa, jednostavno sam imao, to samopouzdanje mi je omogućavalo da vjerujem da nešto se sprema za mene i da nastavim
raditi na putu koji se pokazao pravim i eto to mi je omogućilo prelazak nazad u svoj matični klub Lokomotivu, čiji sam član još od kadeta bio, a evo sada i ovo ljeto i transfer u Dinamo. Sjećaš se uopće svoje prve HNL utakmice? Mnogi zaboravljaju od svih tih posudbi, što je i dobro za mlade igrače da imaju praksu i sve, da je to već, evo koliko je sad, 7 godina skoro šest godina. 2014. To je bila zima, 12. mjesec 2014. Da, zadnja utakmica u polusezoni u Osijeku, gdje mi je tadašnji trener Ivković dao priliku u zadnjim minutama utakmice. To je za mene bio poseban osjećaj jer sam prvi puta uopće bio u sastavu jedne ekipe u prvoj HNL sa 18 godina i eto dobio sam priliku u zadnjim minutama i uspjeli smo tada i postići gol i pobijediti na veliko iznenađenje tada Osijek. I da, puno ljudi to zaboravlja, nekad ja, jer neko se smatra kao da sam tek prošle sezone počeo igrati, što realno jesam, tad sam skupio svega par minuta, ali uvijek se lijepo sjetiti tog događaja. Pa evo baš kad gledamo i na te sve klubove, obišao si skoro sve što ima tu oko Zagreba i u okolici, je li to bio ispravan put kada gledaš sve? Je li bi preporučio i drugima da ne kažu ne, nego da dobiju priliku na posudi i da se dokažu? Pa sigurno je idealan put za svakog mladog igrača ako ćeš dobiti priliku u svom klubu matičnom koji je tada meni bio Lokomotiva, ali ja sam bio svjestan da je tadašnja konkurencija u Lokomotivi bila prilično jaka. Isto tako sam bio svjestan da mi je puno bolje u tim trenucima ići na posudbu gdje ću sigurno igrati i skupljati minutažu, jer uvijek tvrdim da je jedino utakmica, jedino prvenstvo najbolja moguća praksa za svakog mladog igrača kako bi skupio iskustvo, potrebnu minutažu i sve ostalo da bi došao do samopouzdanja, da bi uopće izrastao u igrača koji se može nositi sa prvoligaškim zahtjevima. I mislim da je to za mene bio pun pogodak. Istina je da nije se baš odvijalo onako kako sam ja zamišljao. Ja sam mislio možda ću odraditi pola sezonu i da ću biti spreman za prvu ligu. Međutim, stvari se nisu tako odvijale. Ja sam imao problema i s ozljedama i nisam se baš najbolje snalazio u nekim sredinama. Ali hvala Bogu ostao sam ustrajan i ta moja vjera da postoji ispravan put za mene se isplatila. I eto, nakon 3 ili 4 sezone kaljenja, ja tako volim reći, druge lige, ispalo je super i mislim da me izgradilo kao igrača, ali posebno kao osobu i nikada ne bi promijenio svoj put za nikakav drugi. Pa baš u tom kontekstu i vjera u sebe i u svoje mogućnosti, ja mislim da je čak jedan period bio kada si igrao u Gorici, da mislim tada bilo kada si igrao u 5. ili 6. ligi čak. Koliko tu moraš biti jak da možda misliš da nije u redu i fair, ali da ipak budeš profesionalac u tako mladim godinama? Da, sad mi je skroz drugčija perspektiva iz ove situacije, pa mi je puno lakše govoriti o tim situacijama, ali tada sam bio na posudbi u Gorici koja je igrala jako dobro te sezone, mislim da su završili prvi ili drugi na kraju, međutim ja sam dobio priliku svega 2 utakmice po 15 minuta i na meni je bilo da prihvatim što je jedino logično nastupanje za B ekipu koja se tada nalazila u 5. ligi, ja mislim da je to druga županijska ili prva, nisam siguran, uglavnom to su Gorica i okolna sela u kojima sam nastupao vikendom. 5. liga je to tad bila i bilo je jako zanimljivo iskustvo i sad mi je smiješno kad vidim te slike i čak ima jedna utakmica na YouTube, to sam slučajno nedavno naletio, neko mi je poslao kako sam izgledao tad i sad da se stavim u tu sliku mogu biti samo ponosan na sebe da sam takve stvari izdržavao i kao igrač tada Lokomotive sam igrao 5. ligu na posudbi i to sam stojički nosio jer u tim trenucima jedno što možete prihvatiti ulogu u kojoj se nalazite, izvući iz nje maksimum i to sam i napravio i evo, opet ponavljam, ta moja ustrajnost i vjera me zapravo i dovela do tu gdje jesam u trenucima kad je vjerojatno bilo jako lako odustati. Pa kako nakon svega toga, kada se sjetiš dana kada si znao od sljedeće sezone igraću za svoj Dinamo, kakav je bio onda osjećaj? Šta je prolazilo u tim trenutima kroz glavu? Pa osjećaj je bio nestvaran. Prvo dugo nisam bio svjestan uopće da nekako, kako god da sam ja igrao dobru tu sezonu u Lokomotivi,
uvijek sam razmišljao o imenima koje su bila, danas moji suigrači, neki su otišli, ali uvijek mi je to neko djelalo nestvarno, to je jednostavno, doslovno je to san i kad se tako nešto ostvari, mislim da treba proći neki period da tih stvari postaneš svjestan, što je trebalo i meni i kažem nekad i dan danas se moram podsjećati do kuda sam uspio doći, ali kažem nekako uz prilagodbu svojih suigrača i ljudi oko mene, jednostavno taj transfer za Dinamo te jednostavno omogući da nastavljaš raditi na sebi još kvalitetnije i shvatiš, ja sam možda prije razmišljao, kad ja potpišem za Dinamo to je to, a sada shvaćam da je zapravo samo to jedan novi početak i jedna jako dobra prilika za napredak, za rast i naravno svaki igrač, tako i ja, imam neke nedostatke u igri koje uvijek mogu poboljšavati, usavršavati i na meni je jedino da ostanem na tome. Kada znamo i koliko ljudi u Hercegovini, dakle su i porijeklo tvoji roditelji, navijaju i dišu za Dinamo, koliko sad ova cijela situacija oko ovog virusa i nema gledatelja, nema publike, koliko ljudi iz Hercegovine bi dolazilo u Zagreb na utakmicu? Pa to je zanimljivo pitanje, meni je prvi problem što ja ne mogu dolje, evo trebao sam i sada u zimskoj pauzi, ali desilo se to što se desilo, ipak neke stvari su tu da se poštuju i bilo je problema sa prelaskom granica i županija, nisam uspio doći, meni je to velika žalost, zato što uvijek volim doći u svoj kraj, uvijek se osjećam tamo dobrodošlo, mislim da ljudi iz Hercegovine su, ja kažem, posebna vrsta ljudi jer taj zrak koji se tamo udiše to je nešto sasvim drugo i upravo zbog toga mi je žao da ne mogu biti tamo sa svojim prijateljima, rođacima, ali ima dosta Hercegovaca u Zagrebu, tako da mislim da bi zagrebačke tribine bile prilično pune naših ljudi. Ne. Koliko upravo to i obitelji i vjera, koliko tebe, znamo da si proslavljao golove u dresu Gospe Međugorske, koliko si vezan za to? Za vjeru mislim da sam jako vezan jer ja inače ne volim pričati o tome, to su stvari koje se pogotovo kroz medije izokreću i uzimaju se iz konteksta i neke stvari se možda krivo protumače, ali ja mislim da je vjera kao vjera za svakog individualca nešto njegovo intimno i mislim da je kako moju obitelj, tako i mene dovela na jedan put koji je bio težak, ali upravo zbog same te vjere i ustrajnosti mislim da me izveo na kraju na svjetlo, jer da nije bilo vjere vjerojatno bi puno prije klonuo i puno bi prije odustajao i ne bi mogao ovo sve izdržavati sam. Da ostanemo samo još jedno pitanje pa ćemo se vratiti na aktualnu Dinamo. Infinite Ballers, jedna udruga, ako mogu tako nazvati, koju podržavaš ili koji si član. Što je točno to? Vidim to se podupiru nogometaši diljem svijeta i pokušava se neka zajednica stvoriti. Što je to točno? Pa da, to je jedno često pitanje koje mi je jako teško sažeto objasniti. Dobro ste rekli, Infinite Ballers je zajednica sportaša, odnosno nogometaša diljem svijeta. Imamo iz Hrvatske, iz Srbije, bio je jedan nogometaš iz Bugarske, iz Španjolske, Amerike. To je jedna zajednica ljudi koja je vanserijska, nešto spektakularno, to su ljudi koji se bave razvojem mladih igrača, naglašavam mladih igrača jer tamo ima djece od 10 godina pa nadalje, koji se bave problemima u sportu i u nogometu i u samom čovjeku kao nogometašu od ranih dobi, za koje se ja prije nikad nisam susretao, a koje mogu biti blago, pogotovo mladim igračima, jer sada kada povučem paralelu na svoj život i karijeru, da sam imao nešto takvo u svom razvoju u tim tinejdžerskim godinama kada je to bilo najbitnije, mislim da bi neke stvari, pogotovo u nogometu, ali i u životu, puno lakše izdržavao i mislim da je to jedan projekt hvale vrijedan koji bi, ja mislim, sigurno puno dobrog donio i djeci u Hrvatskoj. Za sad se oni drže više tog dijela, ali to je više dijela Amerike, ali to je za sad u početnim nekim fazama, ali ja sam sam član i podržavam ih i mislim da je to jedna jako, jako dobra stvar. Ne, bacio sam sam pogled na par puta na tu stranicu, baš stvarno super stvar koja se tu odvija. Da, nevjerojatno je kako zapravo, to me uvijek fascinira, mladi umovi upijaju tako brzo neke stvari
zapravo cijeli koncept bazira da je interaktivno, da svi sudjeluju i onda kada čujete dječaka od 12 ili 13 godina kako iznosi neku svoju perspektivu, razmišlja i ima pogled na svijet i na nogomet, to je nešto nevjerojatno. Ja znam nekad, mi se uvijek nalazimo preko Zoom poziva i ostaneš fasciniran, ostaneš bez teksta jer kako se dobro oblikuje taj um i kako razmišlja, to je nešto nevjerojatno. Pa evo, upravo kad smo sad i kod te mladosti, znamo prošlih sezona, recimo nekih 10 godina, Dinamo je uvijek bio ekipa koja je imala više neke iskusne igrače, bilo je tu ih mladih i sve, a sada kada gledamo zadnjih 2, 3, 4 sezone, sve je mlađa ekipa Dinamo, uključujući i tebe pa i gotovo cijela prva postava. Kako je se došlo do toga? Pa mislim da je to nekako globalno došlo, pogotovo u, ja bih rekao, možda manje razvijenim nogometnim zemljama, pod navodnike manjim jer znamo da hrvatski nogomet spada u sami vrh, ali ipak još uvijek se ne može uhvatiti sa top 5 liga, ali mislim da nekako to je postalo globalna nekakva karakteristika za sve ekipe, jer kada pogledamo neke od najboljih igrača svijeta kao što je Kylian Mbappé koji ne znam ima 21 godinu možda, ako i toliko ili je nedavno napunio, to je nešto nevjerojatno. Prije nije bilo stvarno da neko prije 25. godine zaigra na tako vrhunskoj razini, ali mislim da mladi igrači, možda je to i meni bio problem u mom razdoblju prije 3-4 godine dok još to nije bilo tako, ili 5, dok se još toliko nije stavljalo mlade igrače u ekipu, ali mislim da je to jedna jako dobra stvar i mislim da je to i samo pozitivan iskorak kao što vidimo na primjeru mog suigrača Joška Gvardiola koji ima tek 18 godina i dobio je pravu priliku u ozbiljnoj europskoj momčadi i uzvraća na najbolji mogući način i naravno to je nešto što se i klubu isplati na kraju i igraču, ali mislim da će se to samo s godinama nastavljati. Pa kako je onda unutar ekipe vaša povezanost mladih igrača? Je se vi više međusobno ili ima ekipa gdje su 3-4 mladića i tu je jedan recimo Teofil? Da, pa mislim da je kod nas atmosfera jako, jako dobra i mislim da se to najbolje osjeti na terenu. Ja imam tu sreću da sam u zadnje 2, eto i 3, dobro u Sestama nije bilo baš starih igrača, ali sad kad gledam Lokomotivu i Dinamo mislim da je jako dobra kemija između mladih i starih igrača, gdje neki senatori kao što su, ne znam, Ademi, Leovac i slični, Gavranović, su u odličnim odnosima s mlađim igračima, podržavaju ih, podupiru u svakom kontekstu, u bilo kojem problemu i mislim da se to može jako dobro osjetiti na terenu jer kada ekipa pruža takve rezultate, mislim da bez takve atmosfere i odnosa momčadi to uopće ne bi bilo moguće i naravno da meni kao još uvijek mlađem igraču to jako olakšava stvari i puno mi se lakše adaptirati na cijelu situaciju i na terenu i oko njega i odgovarati na sve zadatke koji su predavni. Kada bacim za pogled na zadnju utakmicu u skupini Europske lige i pritisak koji je bio, svi su pričali o tom rekordu, niko nije završio skupinu bez primljenog pogotka. Ako izuzmemo Livakovića koji je sigurno želio najviše od svih da zadrži tu nulu, koliko ste vi mladi tu bili pod pritiskom da morate izdržati ili da želite pomoći Livakoviću u tom rekordu? Pa mislim da pritisak, možda ne bih rekao baš pritisak jer mislim da je trener to dobro izjavio prije utakmice kako bi nas upravo oslobodio tog pritiska da bi on rađe da pobjedimo 5-4 nego da ne primimo gol, a ne pobjedimo. I mislim da je to dosta pomoglo i mislim da se ekipa tako i ponaša jer mi smo igrali napadački nogomet i nakon što smo zabijali golove nismo se stajali iza centra. Istina je da smo možda pali u zadnjih 15-20 minuta što je ja mislim i normalno kada vodiš 3-0, normalno da je ekipa koja gubi da će pokušavati zabiti gol. Nažalost, nismo uspjeli srušiti do kraja taj rekord, ali mislim da je to samo da ne trebamo biti baš nezahvalni jer da nam je neko ponudio ovakvu situaciju na početku grupne faze, mislim da niko ne bi ni razmišljao o tim primjerim golovima. Pa dobro, sad imaju ljudi drugi da se dokažu 525 minuta pa neka izvole. Tako je, mislim da neće to biti baš tako lako za stići. Da. Pa kako gledaš na taj prvi dio sezone, uključujući Europsku ligu? Spomenuli smo da su igre bile sve bolje i bolje. Kada gledamo 3 europske sezone, ove prošle, Dinamo je se mučio prijašnjih godina nikako to europsko proljeće, a sada imamo 3 godine zaredom
i prošla sezona u Ligi prvaka gdje je bilo na minuta protiv Šahtara skoro pa bi i tu bilo proljeće. Da je se Dinamo stabilizirao u 3 godine, da je proljeće, isto kako je trener rekao, to bi trebalo biti nešto normalno za Dinamo. Pa je, upravo zbog toga što je veličina kluba kao što je Dinamo omogućavala mu nastupe u europskim natjecanjima unazad 10 godina, ali baš sam nedavno komentirao tu temu i nekako se povlači paralela sa godinom kada je reprezentacija napravila uspjeh na svjetskom prvenstvu i probila taj neki mit nakon 20 godina da mi možemo daleko, da možemo napraviti velike uspjehe i mislim da su takve stvari jednostavno probile neke limite kao što se desilo i u Dinamu, jednostavno nakon toliko godina nastupa mislim da je bio red da već Dinamo osigura to proljeće i da nastavlja igrati dobro u europskim natjecanjima i sada mislim da je i svima oko kluba i u klubu puno lakše ulaziti u nove sezoni jer to više nije taj mit koji se vuče i kroz medije i kroz mase ljudi da Dinamo ne može, nego jednostavno to je sad već postalo normalno. Kao što i komentiramo da je normalno da Dinamo osvaja titulu 15 godina ili 15 od 16 za redom, mislim da to isto nije normalno bez obzira na sve oko nas. Ne znam baš u kojoj ligi u svijetu imamo takav slučaj. Ja sam naravno sretan i zahvalan da sam dio toga i na nama je opet da to potvrđujemo i ovu i sljedeću sezonu i svaku koja dolazi, ali mislim da to nisu baš normalne stvari nego stvari na kojima trebamo biti zahvalni i pridavati im neke zasluge. Koliko da u klubu ste sada onda zadovoljni, možda i vi igrači, zadovoljni pod navodnicima da ima ekipa kao što je Osijek, pa i Gorica je tu, a i Rijeka sa tih, koliko ja mislim, 4 utakmice za ostatka, da još to nije prvenstvo kao što je znalo biti na Novu godinu, da Dinamo drugi dio sezone može testirati igrače iz B ekipe juniora, da se sada ipak još 20 utakmica treba baš pofajtati do kraja. Da, pa mislim da to daje neku posebnu draž cijelome natjecanju jer mislim da ove godine prvenstvo jako, jako dobro, da osim Osijeka koji ima fantastičnu sezonu ne smijemo zaboraviti ni Goricu i Rijeku koji igraju isto tako jako dobar nogomet kao što smo mi igrali s Lokomotivom prošle sezone koja je bila hit prvenstva na drugom mjestu. Pardon, jesmo na vezi. Da, sve je tu. Mislim da je to jako dobro za nogomet i da se ostale sredine osim Zagreba priključuju samome vrhu jer naravno da je onda i gledanost veća i dobro sad je situacija zbog korone takva kakva je, ali da je uvijek zanimljivije ljudima i gledati, pratiti i više se priča o HNL-u. Isto tako jako velika borba će biti za ta mjesta koja vode u europska natjecanja kao što je bilo i prošle godine do zadnje minute, doslovno do 87. u Osijeku. Mislim da je to sve pozitivno. Naravno da bi mi kao igrači Dinamo uvijek htjeli da mi to riješimo, u 3. mjesecu s 20 bodova prednosti, ali ovako je posebno draži i derbi. Sada imamo 3 ekipe, 4 s kojima možemo reći da igramo derbi i derbi postanu bolji, zanimljivi i zapravo diže samo cijelu ligu takva situacija. Upravo to što je, kako je i Lokomotiva bila prošle sezone hit, imamo sada isto te ekipe hit. Koliko je to pomoglo u prelasku u Dinamo da su i još Kristijan Jakić i Lirim Kastrati došli, pa i Frank Karačić nakon Napola, da su dio Dinama i da nisi sam, da imaš nekoga s kim si igrao i s kojim možeš povezati. Pa dobro, ja imam tu sreću da i prije dolaska samog u Dinamo sam već poznavao dosta dečkiju, neke sa terena, neke i van, znali smo se i prije, s nekima sam dijelio slačionicu, ali sigurno da tako nešto kao što je bivši suigrač u Jakiću ili Kastratiju ti pomaže i u nekim dijelovima na terenu, ali isto tako i u samoj prilagodbi na cijelo novo okruženje, da ti je uvijek lakše to što smo rekli da nisi sam, da imaš nekog svog, jer kada dolaziš u tako veliku sredinu i u velik klub, mislim da ti je nešto tako nužno. Za nastavak sezone, sljedeći tjedan već se igra derbi sa Rijekom, sutra je ta pripremna utakmica, glupo je pitati koja se očekivanja, naravno kup i prvenstvo se očekiva i to je normalno, ali koliko Dinamo može i pored sveg toga i sada imamo i taj naboj u prvenstvu, je li to pozitivno uoči utakmica protiv Krasnodara i nadamo se daljnjih utakmica u Europskoj ligi da
i utakmice vikendom će biti jake kao priprema za Europsku ligu ili je to već neki malo uteg? Pa ne bih rekao da je uteg, jer upravo zbog tih samih utakmica s najboljim hrvatskim ekipama mislim da se mi možemo lakše prilagoditi i privikavati i zapravo testirati za sve ono što nas čeka, jer takve utakmice kao što su utakmice sa Rijekom, Goricom, Osijekom, Hajdukom i ostalim ekipama iz vrha, mislim da su najbolji primjer onog kako bi mogli izgledati utakmice u europskim natjecanjima, u ovom slučaju Krasnodar. I mislim da je to jedan jako dobar test, upravo zbog toga, zbog onog što smo spomenuli već ranije, da nam možda fali još koja pripremna utakmica zbog same kratkoće pripremne faze sezone. Tako da cijela ta priča sa derbijima, sa važnim utakmicama odmah od početka će nam dati puno stvari, će nam dati puno informacija o nama u različitim okolnostima i mislim da ćemo se upravo zbog toga moći još bolje pripremiti za Europu, a mislim da imamo dovoljno širok i kvalitetan roster da bi uspjeli popuniti sve praznine u slučaju umora, ozljeda i sličnog. Pričate li vi unutar ekipe, na primjer, kada uvijek se radi neki ranking, neke ljestvice kada završe skupine Europske lige i Lige prvaka, pa bude po medijima od prvi pozicioniranje ekipa. Radite li vi to možda unutar ekipe? Gdje se vi vidite u Europskoj ligi? Pa moram priznati da ne radimo, da je nekako trend da se fokusiramo isključivo na sljedećeg protivnika, da znamo sada da smo izvukli taj Krasnodar i da imamo dovoljan period vremena da se prilagodimo na sve njihove dobre stvari u igri, a da isto tako iskoristimo sve njihove mane. Mislim da svi mi računamo već negdje tamo u podsvijesti da nas čeka još koja europska utakmica, ali isto tako smo dovoljno iskusni, ne ja, ali ostali dovoljno iskusni u europskim natjecanjima da znamo koliko su to jake i bitne utakmice, jer znamo ako su nama toliko bitne, znamo onda da su i njima i znamo da će se ići na glavu i da će Rusi dati sve što mogu da nas izbace, ali isto tako mislim da je Dinamo jedna ekipa koju niko ne bi poželio u svom ždrijebu i mislim da ćemo to pokazati na terenu. Pa evo, upravo u tom smislu kako idemo dalje, kako gledam, bilo je isto jedno pitanje osobno sad za tebe, gledajući u budućnosti i što si sve prošao, sada si tu u Dinamu, a što želiš postići u sljedećih 5 godina? U sljedećih 5 godina pričamo sad isključivo nogometno. Pa sigurno da se vidimo u nekoj europskoj ligi odličnoj, ne bi ja imao ništa protiv da ostanem u Dinamu, ali naravno da ako budem dobivao priliku i ako je budem iskorištavao, ako budem dobro igrao kao što sam to radio i do sada, mislim da je jednostavno nakon nekog vremena nužan i mislim jako potreban taj neki daljnji iskorak upravo radi napretka i radi unapređenja samog sebe, jer ako osjetiš da si prerastao neku sredinu ili ligu, mislim da je ključno da ideš dalje. A isto tako na meni je da sada kroz sljedeći period se uspijem izboriti za što više minuta za Dinamo, da u svakom trenutku opravdam svoju šansu na terenu, a onda o nekim daljnjim koracima ćemo dalje, ali mislim da je san moj kao i svakog drugog igrača da se igra u nekim top ligama. Nećemo biti preizbirljivi, bilo šta od top 5 liga će biti ok, ali uvijek imamo neke svoje preference. Sad si baš spomenuo jednu rečenicu, ne bi imao ništa protiv toga da ostanem u Dinamu do kraja karijere. To smo čuli u zadnjih godinu, dvije, skoro od svakog igrača Dinama kada bi se spominjali na tu temu, što se prije možda i nije tako čulo, možda ne naglas, javno, isto nešto što se promijenilo u zadnje 2-3 godine kod igrača. Pa sigurno, upravo uz taj nekako rast kluba, Dinamo uvijek bio velik klub i dobar, ali taj neki dodatan napredak u Europi jednostavno igračima pokazuje o kakvom se klubu radi i koliko je kvalitetna sredina i koliko je Dinamo stabilan i dobro organiziran klub. To najbolje vidim sada kada sam ga i član i mislim da te stvari jednostavno omogućavaju igračima kao što sam recimo ja da igraš u svom gradu, da igraš za najbolji klub u svom gradu i u svojoj državi i naravno da ne bi imao ništa protiv da to radim dugi niz godina kada sam i u krugu svoje obitelji, djevojke, bližnjih, prijatelja. Nema ništa, mislim, slađe nego predstavljati svoj grad gdje god odeš, bilo to u Hrvatskoj ili Europi.
i upravo to su neki razlozi zašto ne bih imao ništa protiv ni da se zadržim u Maksimiru još duže. Pa isto samo da, isto jedno pitanje koje je bilo postavljeno, je li ima neki sport koji preferiraš uz nogomet? Mislim da sam opazio da rado gledaš košarku ili pratiš košarku, je li to sve ili ima još neki drugi sportova? Pa volim pogledat košarku, ali imam taj problem što ne mogu baš kasno ostati budan, tako da ja većinom pratim NBA, ali osim toga volim evo sad dolazi nam rukometno prvenstvo, kreće, uvijek volim pogledat našu reprezentaciju, a osim toga eto, možda još tenis, Grand Slam natjecanja, to je uvijek gušt gledati. Pa kako na pripremama, znamo svi iz svih reportaža i priča, igra se na pripremama, igraju se karte, igra se pikado, biljar. Ima li neko ko s tobom igra košarku? Ima li vas 3-3? Nema nas 3-3, ja mislim da smo dovoljno umorni da ni ne možemo trenutno igrati košarku i 3-3. To su većinom neke igre za koje treba minimalna energija, ne znam, kao što je PlayStation ili nekakva društvena igra, jer mislim da niko neće htjeti igrati sa mnom 3-3, jer stvarno ritam je udaran, trenira se dva puta dnevno, više manje svaki dan, i to su intenzivni treninzi sa, ne znam, prosjekom od 10 km trčanja, tako da bez brige neće me niko prihvatiti da igramo hakle jedan. Znamo eto, i sada Nikola Moro je otišao ovo ljeto u Rusiju, on je bio najbolji u pikadu. Ko je trenutno preuzeo palicu broj 1 u pikadu? Ja pikado jako slabo igram, ja uglavnom igram biljar. U biljaru je, ja mislim, najbolji, ne znam, možda Perić, a u pikadu nisam siguran, to morate pitati nekog od ovih koji igra tamo stalno, Jakića ili Gavranovića, nekog od njih. Pa upravo zbog tih aktivnosti mimo nogometa, mimo sporta, ima svega i svačega u svim slačionicama, naravno to ima i kod vas tu. Ko ima neku naviku u slačionici koju možda nisi očekivao kada se dolazi od Dinamo? Što se tiče slobodnog vremena. Pa evo recimo Lauricen je jučer se raspitivao gdje može ići pecat. Mislim da je to ovako rijetkost, da meni sigurno nešto što ne bi palo na pamet, ali znamo odakle on dolazi, da on je gore iz nordijskih zemalja, možda je navikao na neko pecanje lososa ili slično, tako da je to njemu vjerojatno normalno. I evo recimo Lauricen svako jutro se budi i pliva tu po Rovinju, uredno ga možete vidjeti da skače u vodu i da pliva, evo to su neke aktivnosti koje su njemu normalne, njemu nikad nije ni hladno, recimo on je uvijek u kratkom šorcu dok smo svi mi u trenirkama s tajicama zabundani, njemu je ova klima jako, jako ugodna. Evo isto jedno pitanje koje je bilo postavljeno, ko je od suigrača najveći šaljivdžija? Ko priča viceve? Ko je interesantan pod navodnicima? Pa ja mislim da je Petković možda najglasniji, on uvijek ima tu neku foru za podbost suigrača, nekog pomoćnog trenera, fizija ili slično, mislim da je on najglasniji. A mislio sam da će biti Zagorac odgovor. Pa dobro, i Zagi voli baciti, ali on onako rijeđe, mislim da je Bruno glasniji i češće to izbacuje, ima tu potrebu izbaciti to iz sebe i na terenu, i u slačionici, i po putovanjima i slično. Aktualno pitanje isto koje je bilo, ko je trenutno cimer, je li isti koji inače ili ste u Rovinju i imate neke druge cimere? Pa nije, izmijenjamo se baš sa cimerstvima po sobama, ja sam trenutno s Kastratijem ovih 9 dana sa svojim bivšim suigračem, ali nije to pravilo, nekad znam biti s nekim drugim i mislim da je to još jedan plus u slačionici, da se jako dobro prilagođavamo jedni na druge i da nemamo nikakvih problema s tim. Kako je vama dvojica, jeste komentirali navečer u sobi pjevački duet, to jest pojedinačni solo pjevački nastup u hotelu? Pa jesmo, ali sa sramom i crvenilom na licu, jer nikom se nije ugodno toga sjetiti. Jedan od loših osjećaja, iskreno, kada morate pjevati pred 60 ljudi sa mikrofonom izmišljenim u ruci i kada stojite dok svi drugi sjede i gledaju vas i smiju se, moram priznati da sam htio da to puno prije završi. Ali Lirim je dobro pjevao, nije bio loš. Imaš li osobno isto pitanje koje je bilo u par puta postavljeno, nekih navika pred utakmicu? Znamo neki dan je bio Dominik Lovaković koji je rekao da pred utakmicu igra košarkaškom loptom, igra od zid ili se dodaje sa gospodinom Sakomanom.
kao ritual neki, imaš ti takve stvari? Pa nemam, ja jedino što imam to je molitva prije utakmice, više zahvala, isto tako i molitva za utakmicu koja dolazi. Mislim da mi je to neko najlakše da se smirim i da se povežem i da budem u trenutku, jer često zaboravim biti zahvalan i tako mi je neko najlakše prikazati neku zahvalnost i zapravo osvijestiti da sam na tom terenu u kojem sam uvijek sanjao da ću biti, da radim ono što volim i zapravo da je to za mene najveće blago u životu. Evo i onda za kraj jedno pitanje koje možda smo trebali krenuti skoro pa s tim. Bilo je pitanje kada si se odlučio da ćeš igrati samo nogomet i ostaviti se ostalih stvari i zašto? Samo nogomet, pa kad sam završio srednju školu, ja sam imao jako puno izostanaka u srednjoj školi upravo zbog tih nogometnih aktivnosti i treninga i putovanja. Završio sam osnovnu školu i kasnije srednju, treću gimnaziju u Kušanovoj. Mislim da sam bio dobar učenik i da sam sigurno imao potencijala za nastavak obrazovanja kroz fakultet ili slično. Ali na kraju je moja odluka bila da dam sve što imam u nogomet i mislim da je to bio jedini ispravan put u tom trenutku da se fokusiram isključivo na jednu stvar. I tako sam se osjećao najbolje i najsretnije i mislim da mi se to pokazalo kao jako dobra odluka. Vidiš se onda nakon karijere i dalje u nogometu ili ćeš željeti nešto završiti što možda nisi završio prije nogometne karijere? Pa uvijek mi je bila želja završiti fakultet, onako kako godine prolaze, možda je to nekakva ideja, nekako sve teža i teža, ali i dalje mislim da je ostvariva, tako da bi volio ipak završiti neki faks, ali ipak mislim da ću nakon karijere se zadržati u sportu, mislim na nogomet. Sada u kojoj funkciji to ne znam, ali mislim da ću najbolje znati kada dođu godine za to, jer ipak sam još mlad, vjerujem da imam barem 5, 6, 7 sezona pred sobom i mislim da ću još u tih 6, 7 godina se sigurno ja promijeniti kao osoba i moje želje će se vjerojatno mijenjati, tako da mi je teško ovako rano govoriti o tome, ali vjerujem, pošto sam od 5. godine u nogometu, mislim da je to neizostavan dio mog života i ne mogu se zamisliti da radim u nekom drugom krugu. Pa evo i za kraj jedna prognoza, ovo ljeto imamo 2 nogometna eura gdje ćemo gledati vatrene, U21 i seniorski, a ovaj U21 neki zaboravljaju, to je već za 2 mjeseca se igra skupina, 3. mjesec. Možda za Dinamo delikatna situacija, pošto znamo koliko je Dinamovaca i U21 reprezentacija, ako se nadamo se da će Dinamo proći Krasnodar i igra dalje u Europskoj ligi, to je sve su termini neki koji se podudaraju. Kakva je prognoza, pričate li možda sa suigračima o tim europskim prvenstvima, pogotovo sad o U21 koje je tu odmah? Pa za sada još ne, mislim da ono što sam malo prije spomenuo da je u tome stvar da jednostavno toliko imamo velikih stvari pred nama i toliko bitnih utakmica i natjecanja uz kup, prvenstvo Europu, onda još ta 2 europska prvenstva, da jednostavno je previše stvari da bi mogli gledati unaprijed. Jedino što možemo je fokusirati se na ovo što dolazi, to su te teške utakmice u prvenstvu, a zatim i Europi. Ali naravno da s puni optimizma dočekujemo jedno i drugo natjecanje, kao što je i kapetan mlade reprezentacije Nikola Moro naglasio. Mislim da je hrvatska mlada reprezentacija jako respektabilna momčad, imaju nezgodnu grupu, ali isto tako su oni nezgodan protivnik, tako da mislim da možemo očekivati njihove jako dobre igre i evo dok su ih već svi prekrižili u kvalifikacijama, oni su napravili čudo i eto imali su malo sreće s ostalim rezultatima i uspjeli su se kvalificirati. Upravo zbog toga mislim da je skup kvalitetnih pojedinaca uz jako, jako dobrog trenera Bišćana, mislim, formula za uspjeh. A što se tiče reprezentacije, kao i svako veliko natjecanje, možemo očekivati po meni najviše, upravo zbog samih uspjeha unazad par godina i na tom svjetskom prvenstvu. Moramo biti svjesni da će nas sada i ostale ekipe gledati reprezentacije malo drugčijim očima, iako se nikad, ja mislim, nije podcjenjivalo Hrvatsku i uvijek se znalo da je to skupina dobrih igrača, ali nakon svjetskog prvenstva i Modrićeve zlatne lopte, mislim da je to sad ipak još jedna dimenzija više i da taj spoj iskusnih igrača sa našom mladošću može donijeti jako puno dobrih stvari.
Fine riječi, fina prognoza za kraj, Marko. Puno hvala na 40 minuta. Ugodna večer, puno sreće i sutra u pripremnoj utakmici da ostane bez ozljeda do kraja sezone, puno uspjeha u sezoni i u prvenstvu, i u kupu, i u Europi i svako dobro i puno pozdrava. Hvala vam puno još jednom na pozivu, hvala vam na ovom podcastu, Instagram live-u i ništa, želim vama i svim gledateljima sve najbolje u novoj 2021. godini. Hvala Marko, pozdrav! Pozdrav!